Rekordni, ali i najveći budžet u historiji Federacije Bosne i Hercegovine, kako ga je federalna vlada kao predlagač nazvala, omogućit će stabilniji financijski sistem. Ova godina, kako je poručio premijer Federacije Fadil Novalić, biće rekordna po broju zaposlenih, te će, kako je naglasio, biti smanjena i potreba za zaduživanjem. Isto tako, u budžetu je predviđeno usklađivanje plata budžetskih korisnika, penzija i izdvajanja za zdravstveni sektor te kapitalne investicije. Najznačajnije povećanje budžetskih rashoda imamo na kapitalnim transferima i iznos je 94 milijuna maraka, dakle samo povećanje. Kapitalni transferi, dakle, iznos je 321,5 milijuna maraka. Pored navedeno, zbog povećane potrebe za nabavkom stalnih sredstava i ulaganjem u kupovinu stalnih sredstava, izdaci za nabavkom nefinancijske imovine su povećani za 78 milijuna maraka. Iznos je 117,7 milijuna maraka. To je zgrada vlade, to su letjelice protiv požara i nabavka robnih rezervi, koja je povećana za 20 milijuna. Mnogo se kritika na ovogodišnji budžet moglo čuti tokom rasprave, pa su tako pojedini zastupnici poručili da je riječ o tendencioznom i predizbornom budžetu vladajuće koalicije, kao i da je u budžetu implementirano sve ono utvrde što je potrebno HDZ-u BiH. Pojedini zastupnici osvrnili su se i na cifru od 5,6 milijardi maraka koliko iznosi ovogodišnji budžet, poručivši da je budžet povećan zbog inflacije, a ne kvalitetnih mjera. Isto tako kritikovali su izdvajanje iz budžeta za poljoprivredu oko 160 milijuna maraka, a koja su, kako su poručili, minorna i nedostatna. Rezultat rekordnog budžeta, nažalost, nisu bilo koje vrste mjera ekonomskih programa od strane vlasti i vlade u Federaciji Bosne i Hercegovine, nego su one ogromnim, najvećim dijelom, gotovo u potpunosti, rezultat ogromne inflacije, ogromnog rasta cijena od osnovnih životnih namirnica do nafte i naftnih derivata, čime je zabilježen, nažalost, istih razloga i rekordan priliv sredstava. Robne rezerve u ovom trenutku, kako ste i vi predložili ovom budžetu, zato mi imamo i zaključak ispred DF-a, one su 10 km po glavi na godinu dana. O kakvim robnim rezervama mi pričamo? Znači 20 miliona podijeljeno na 2 miliona i 109 zarez nešto. To je 2 hljeba i litar ulja, da ne govorim da nećete moći kupiti brašno. Odlučili su da implementiraju Mostarski sporazum i de facto kreiraju treći entitet kroz budžet koji je danas pred nama, koji nije ni kako smo rekli, ni razvojni, ni socijalni, moglo bi se reći u najvećoj mjeri izborni, ali ono što je sasvim sigurno jeste konstitutivan i etnički u svojoj prirodi. Za budžet, između ostalih, vežu se i prijedlozi zakona o financijskoj konsolidaciji i restrukturiranju javnih zdravstvenih ustanova u Federaciji Bosne i Hercegovine i o materijalnoj podršci porodicama s djecom. Za primjenu zakona o materijalnoj podršci porodicama s djecom u Federaciji u ovogodišnjem budžetu planirano je 50 milijuna maraka. Djeca iz porodica slabijeg imovinskog stanja i socijalno ugroženih porodica dobila bi pravo na dječji dodatak u mjesečnom iznosu od 103 marke.